najbolji sportaši na najsportskim sveučilištu u Europi. Tako bi se mogao opisati studente fakulteta elektrotehnike i računarstva. Na nedavno održane dodjele nagrada, upravo su oni u dvoranu Martinovku otišli s pekarom i titulom najbolje muške sportske ekipe. Kada čujemo riječ fair, prvo na što pomislimo su programeri koji sjede za računalima i izrađuju složene kompjuterske algoritme. No i njima treba ispušni ventil, a što je bolje od sporta? Slobodno vrijeme na sportskim terenima provodi i Domagoj Matošević, član Bojkaške momčadi. Usklađivanje sportskih aktivnosti i studijskih obaveza nije jednostavan zadatak. Kako mogu uskladiti sport i faks time što je faks spojen, tako reći, sa odbojkom? Znači, ako ja imam ispite ili tako nešto, ja bez problema to mogu uskladiti sa ekipom, pošto i ostatak ekipe najvjerojatnije u to vrijeme ima obaveze u vezi faksa. Profesori izlaze u susret koliko god mogu i mi ih stvarno poštujemo za to, jer oni su isto na jedan način dio ekipa, omogućavaju nam treninge, omogućavaju nam utakmice i brinu se za nas. Toliko su uspješni, kažu, da im nedostaje mjesta u sobi za trofeje. Do sada naša momčad je 2 godine za redom osvojila prvo mjesto na sportskom natjecanju u odbojci grada Zagreba, te dobar dio naših igrača igra i u sveučilišnoj repci grada Zagreba. Kao jedan od rijetkih hrvatskih fakulteta sa adekvatnom sportskom infrastrukturom, FIR iskoristio priliku da ponudi široku paletu aktivnosti svojim studentima. Imamo različite sekcije, imamo slobodne termine, na primjer košarka, odbojka, nogomet od ovih klasičnih, boks, imamo borilačke nekakve sekcije, jogu, funkcionalne treninge, tako da stvarno ima puno mogućnosti i svako se može naći u nečemu. U svemu tome veliku ulogu igraju i profesori, i kao treneri, ali i kao 12. igrač. Jedna od njih je i profesorica Nera Žigić. Meni kao nastavnici to je samo dokaz da tjelesna aktivnost je bitna u životu i to su naši sportaši su nam pokazatelji ostalim studentima koliko je sport, bez obzira što su se usmjerili na tako neke recimo ferovske struke, programske, sport može biti dio njihovog života, što je bit. Od malog nogometa do odbojke, od planinarinja do joge, sve to studenti mog fakulteta na dohvat ruke. Dok god je fair play, sve je dopušteno.